25.000 stanovnika izgubila je Osječko-baranjska županija u zadnjih 10 godina, a to je porazno za cijelu državu koja opet ne čini ništa za opće dobro, ne razmišlja o zaštiti nacionalnih interesa pa ni o zaštiti hrvatskoga sela. Upozoreno je to jučer na izbornim skupštinama HDSSB-a u Čaglinu i Bektežu. Nezaposlenost, niske plaće i rad bez plaće, odlazak građana u druge dijelove Hrvatske ili izvan nje, nepostojanje tržišta za domaće proizvode, loše zdravstvo. To je stvarnost Slavonije i Baranje, upozorio je HDSSB jučer u Čaglinu. Mi smo možda i navikli ovako trpiti, ali dugo mi to tako trpimo i mladi isto osjete kako je teška situacija i da se to mora mijenjati. Svatko može odlučiti hoće li biti pasivan i gledati kamo ga bujica nosi ili će svoju sudbinu uzeti u svoje ruke i pokušati mijenjati stvari, rekao je Šišljagić. Pa zato smo i tražili državu svoju, zato smo se borili, izborili, oslobodili je, zato da možemo urediti neke odnose. Pa zapravo je to bio cilj. A onda se pokazalo da pojedinci su sve to rasturili. Pokrali su narod koji je hrabro ukazao da je zato odgovorna baš vlada. Za lopovluk, za stečajeve likvidacije poduzeća, za pronevjeru milijuna zbog osobnih interesa, dodao je predsjednik HDSSB-a. Podsjetio je da je baš HDSSB stranka koja vodi računa o zaštiti nacionalnih interesa, koja čuva svetinju Domovinskog rata, brine o budućnosti mladih i koja ne želi da hrvatski političari pokorno klimaju glavom svjetskoj zajednici i Europi.